Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram još jednu preskonferenciju Nacionalnog stožera civilne zaštite i molim primarijus Katalinić-Janković da nas upozna sa najnovijim brojkama. Hvala gospodine potpredsjedniče. Dobar dan svima. Danas smo, uvijek to volim spomenuti, 326. dan od početka epidemije koronavirusa. U protekla 24 sata zabilježeno je 715 novih slučajeva, tako da trenutno danas imamo broj aktivnih u Hrvatskoj 4653. Ukupan broj pozitivnih osoba od početka 25. veljače 2020. pa do danas je 223.812. Testirano je ukupno 1.107.887 osoba. U protekla 24 sata 5.335, što daje pozitivan rezultat od 13,40%. Na bolničkom liječenju je 1.855 osoba, od kojih 160 na respiratoru. U odnosu na protekli dan je na respiratoru 18 novih. I u to vrijeme zaprimljeno je u bolnicu 137 osoba, a istovremeno otpušteno 173 osobe. Oporavljenih u 24 sata imamo 1239, tako da se do danas sveukupno oporavilo 214.609 osoba. I opet, nažalost, u protekla 24 sata imamo 33 preminule osobe, tako da brojimo od početka 4550 preminulih. Sve preminule osobe su imale komorbiditete i to multiple. Prosječna dob preminulih je 75 godina. Najmlađa ovaj put je osoba od 55 godina koja je imala evidentiranu dijagnozu dijabetesa. U samoizolaciji je 18.048 osoba i zaključno sa jučerašnjim danom cijepljeno je 41.532 osobe, što je potrošeno ili iskorišteno 73,8% zaprimljenog cjepiva u Hrvatsku. Hvala. Hvala lijepo. Primarijus Capak, aktualna epidemiološka situacija. Hvala lijepa, sve vas pozdravljam, dobar vam dan. Danas smo dakle imali 715 novo oboljelih od 5335 testiranih ukupno, dok smo prije tjedan dana 8.1. imali 1098 novo oboljelih od 6742 testirana, a tjedan dana prije toga, 1.1. imali smo 1170 novo oboljelih od 5631 testirani. Ukupni broj u prvih 5 dana ovoga tjedna nam je 3819, što je za 23% manje od ukupnog zbroja prvih 5 dana prošloga tjedna kada je to bilo 4988. Što se tiče incidencije, ona je u ovom trenutku ispod 300, dakle 288,8 je prosjek za Hrvatsku incidencije na 100.000 u zadnjih 14 dana. I dalje je situacija takva da prednjači u najmanjoj incidenciji županija Dubrovačko-neretvanska, a najveću brojku i županija Istarska, imaju vrlo slične brojke, a najveću incidenciju ima županija Međimurska. Na ljestvici zemalja Europske unije na dan 14. siječnja 14-dnevne stope incidencije Hrvatska je na 7. mjestu sa stopom 288,8. Ukupna stopa smrtnosti na milijun stanovnika za države Europske unije Hrvatska je sa stopom od 1093,6 na milijun stanovnika na 20. mjestu ljestvice zemalja Europske unije. Što se tiče udjela pozitiviteta u ukupno testiranima,
On nam je također u padu, dakle u ovome trenutku za tjedan od 3. do 9.1. imali smo udio pozitivnih 16,4. Kao što je rekla primarius Janković, ukupno smo cijepili 41.532 osobe, od čega je 20.052 osobe iz sustava zdravstva, 18.357 iz sustava socijale, žurne službe 980, civili u Sisačko-moslavačkoj županiji 1603 i ostalo 540. U Sisačko-moslavačkoj županiji od 27.12. do jučer na večer je ukupno cijepljeno 3.772 osobe. Bilo je postavljeno pitanje o brzim antigenskim testovima i rezultatima po projektima kako smo to provodili, pa vas mogu izvijestiti da je u sustavu domova za starije, dakle u sustavu socijale, je do sada testirano, to je nešto više od mjesec dana, traje ta akcija, 13.157 djelatnika, to je 88% od ukupnog broja djelatnika u domovima. Od svih provedenih antigenskih testova na djelatnicima 389 ili 3% je bilo pozitivno. Ukupno je testirano 9.491 korisnik smještaja kod pružatelja usluge smještaja u socijali. Od svih provedenih antigenskih testova 1192 ili 13% je bilo pozitivno. Provedeno je 2669 testiranja zaposlenika u firmama u Varaždinskoj i Međimurskoj županiji, od čega je 85 bilo pozitivno, što čini postotak od 3,1%. Što se tiče žurnih službi koje na području Sisačko-moslavačke županije testira Hrvatski zavod za javno zdravstvo prilikom svojih aktivnosti cijepljenja i epidemiološkog nadzora koji provodi na tom terenu, napravili smo 175 brzih antigenskih testova, od kojih su 3 bila pozitivna. Evo toliko za sad, zahvaljujem. Hvala lijepa primarius Capak. Ja bih dao još 2 pojašnjenja vezano uz odluku o izmjenama odluke o privremenoj zabrani i ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza Republike Hrvatske. Naime, mi smo i tako komunicirali i primjenjivali u praksi jer je bila intencija odluke, međutim ta pojašnjenja će danas biti objavljena i kroz izmjenu odluke, a odnosi se na mogućnost da i hrvatski državljani u slučaju neodgodivih osobnih obiteljskih razloga i drugih nužnih razloga mogu boraviti u susjednim trećim zemljama do 12 sati, dakle 12 sati zadržavanja. Mi smo otvorili mogućnost ulaska, međutim intencija je naravno i reciprocitet, tako da su to i onako rijetke situacije. Naglašavam kad za osobe zaista nema drugog izbora, kad je u pitanju ili sprovod ili ukoliko ne postoji javni prijevoz, a radi se o vožnji osoba u tranzitu ili studenata ili odlazak liječniku ili nabavku lijekova, tako da je taj reciprocitet će sad biti i jasnije izražen kroz izmjenu odluke, a također kad govorimo o putnicima na koje se primjenjuju posebne epidemiološke mjere po popisu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, odlukom je ta obveza se odnosi ne samo na državljane trećih zemalja, već, to smo čini mi se prošli put vrlo jasno iskomunicirali, na sve putnike koji dolaze s tog područja, dakle odnosi se na sve osobe koje dolaze iz zemalja koje će biti na ovoj posebnoj listi Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Evo toliko uvodno, pa možete krenuti s pitanjima.
Dajana Šošić, HRT. Hoće li biti popuštanja mjera od 1. veljače? Dakle, je li postoji neki plan i koji faktori će se uzimati u obzir i koje bi se eventualno mjere prve popuštale? I dakle, još jedno pitanje vezano za Modernino cjepivo. Jesu li prijavljene do sada neke nuspojave vezano za to cjepivo? Hvala. Što se tiče ovog prvog pitanja, meni je potpuno jasan i interes i zanimanje, međutim činjenica je da smo mi tek donijeli ovaj tjedan odluku početkom o produžetku mjera koje sad traju do 31. siječnja i da ćemo nastaviti raditi na onaj način na koji smo radili od početka, a to je zapravo svakodnevno pratiti i epidemiološku situaciju naravno u Hrvatskoj i u zemljama oko Hrvatske, zemljama Europske unije, tako da iako kao što rekoh imamo puno razumijevanje i nije nam naravno u interesu braniti bilo što osim naravno ono što se procijeni da se mora napraviti temeljem dosad prikupljenih spoznaja o načinima širenja virusa i u tom smislu ćemo i prije negdje nekoliko dana prije isteka ove važnosti, odnosno ova odluka koja je trenutačno na snazi prije nego što istekne, ćemo na jedan interdisciplinaran način zapravo uzeti u obzir sve faktore. Ovo je, ponavljamo, zimsko vrijeme i sve što se radi se kako bi postigli ono što se pokazalo kao efikasan način borbe protiv epidemije, a to je prozračivanje prostora, maske unutar zatvorenih prostora, održavanje fizičke distance, a naše mjere su zapravo varijacija kako te 3-4 osnovne stvari koje su pogotovo zimi prepoznate kao rizik širenja ukalkulirati u neku odluku. Dakle, mi o mjerama razmišljamo stalno i to ćemo činiti stalno. Međutim, najaviti nešto danas nije realno i to mi nećemo ni napraviti, prije svega zbog toga što je, kao što rekao, prošlo tek nekoliko dana od ove odluke i imamo još nekih nešto više od 2 tjedna u kojima ćemo pratiti situaciju i ovisno o tome što će se događati, kažem, ne samo u Hrvatskoj nego i izvan Hrvatske, nitko u ovoj epidemiji, pogotovo u Europi, nije otok, ćemo procjenjivati i predlagati nove odluke. Evo, ne znam, ne mogu vam biti precizniji i jasniji. Dakle, do jučer u 19 sati među pristiglim prijavama nuspojava u Hrvatski zavod za javno zdravstvo i u Hrvatsku agenciju za lijekove i medicinske proizvode nema niti jedne prijave nuspojava za cjepivo Moderna. Karla Trstenjak, Dnevnik Nove TV. Zanima me, rekli ste, iako su tek produžene mjere pred neki dan, postoji li mogućnost, bila je spomena, ako incidencija bude manja od 300, da će se razmišljati možda o nekom eventualnom ublažavanju? Je li to još uvijek mogućnost ili definitivno ostaju mjere do 31. To se jednom spomenulo na ovoj presici, ali više deskriptivno. Dakle, mi nismo nikad zauzeli stav o tome da ćemo na određenom broju propisivati mjere ili odustajati od mjera. Činjenica je da su drugi to radili, pa su, ono koliko ja
imam uvida, češće to mijenjali te svoje postupke nego što su implementirali tu takozvanu metodu semafora. Dakle, kao što sam kazao, više faktora će tu odlučivati. Ono što je vrlo važno, to je da mi danas, za razliku od prije par mjeseci, imamo činjenicu da postoji cjepivo, jer jedno je donositi mjere kad nemate viziju završetka epidemije, ona sada postoji, ali je pitanje naravno i zbog dostupnosti cjepiva i zbog proizvodnje u kojoj dinamici ćemo to raditi. Činjenica je da možemo računati, pretpostavljam, ne mislim da mi neće kolega Capak zamjeriti da to kažem, ali na tu sezonalnost virusa sa toplijim vremenom, to znamo iz proljeća i ljeta ove godine, da se virus sporije širio, da su i kliničke slike bile blaže. Dakle, imamo jednu, ja bih kazao, predvidivost boljeg razvoja situacije sa epidemijom, međutim mi još nismo tu. Dakle, mi smo još u siječnju. Ove odluke vrijede do 1. veljače. Nakon 1. veljače opet još uvijek zima i hladno vrijeme i to su stvari o kojima definitivno moramo voditi računa kako ne bi došli u situaciju da opteretimo, odnosno preopteretimo zdravstveni sustav, jer ukoliko to napravimo, onda smo u problemu. Drugo pitanje, zašto smo naručili najviše AstraZenekinog cjepiva? Dakle, u momentu, da ne pričam preširoko, mi smo znali da Europska komisija ide u pregovore sa 6+1 proizvođačem. Međutim, prvi ugovor koji je bio ponuđen je bio ugovor sa firmom AstraZeneca i tada je općenito i u Europskoj komisiji prema dostupnim informacijama i u medijima je bilo govora o tome da će i tvrdilo se da će prvo cjepivo koje će se registrirati biti upravo to oksfordsko cjepivo ili AstraZeneca cjepivo. Podsjećam vas, dakle, na 10. mjesec, nije tako puno vremena proteklo, pa sjećate se kako je to bilo. Dakle, tada još niko nije spominjao registraciju Pfizera. I kad je nama došao taj ugovor, vidjeli smo da je cijena povoljna prema onome što smo imali informacije i s obzirom da je to trebalo biti prvo cjepivo, naravno da smo naručili one količine koje su nam trebale da pokrijemo najrizičnije skupine stanovništva u Republici Hrvatskoj. Tražili smo 3.800.000 doza. Međutim, kako je Europska komisija radila konačni raspored kao što radi i za sva cjepiva prema broju stanovnika, dakle farmaceutska tvrtka ponudi određenu količinu cjepiva za čitavu Europu, a onda Europska komisija rasporedi prema broju stanovnika pravično svima onoliko koliko im pripada i po tome je nama pripalo 2,7 milijuna doza. Dodao bih, dakle, da je AstraZeneca pred registracijom. Informacije koje mi imamo iz Europske agencije za lijekove je da su oni predali zahtjev i da imaju namjeru predati sve odgovore na pitanja koje su članovi komisije zatražili od njih i da je najvjerojatniji datum registracije cjepiva 29.1. Nikola Zagorac, 24 sata. Evo, nastavno na ovo pitanje, uskoro će biti registrirano to cjepivo, no njegova učinkovitost je, procjenjuje se 70%. Vi ste se svi javno cijepili sa Pfizerovim cjepivom, pa kako ćete motivirati možda ove skeptične ljude koji se možda neće htjeti cijepiti tim cjepivom upravo zbog tog podatka, i što ako nam onda ostane više cjepiva nego što će se ljudi htjeti cijepiti? Dakle, nije učinkovitost cjepiva 70%, nego je učinkovitost 62 do 92%, dakle nakon druge doze
ta učinkovitost cjepiva raste a osim toga, ako pogledate radove koji su objavljeni nakon objave prvih rezultata testiranja AstraZenekinog cjepiva na gotovo 40.000 osoba koje su provedene, vidi se da je učinkovitost protiv teških oblika bolesti gotovo 100%. Dakle, možda će neko tko se cijepi sa AstraZenekinim cjepivom, a za Pfizerovo i za Modernino je to 5% ljudi, dakle neće razviti dovoljno imunitet da se zaštiti od bolesti, ali cjepivo štiti protiv teških oblika bolesti 100%, gotovo 100%. Što se tiče mjera, rekli ste da se još razmišlja, da još analizirate situaciju i analizirat ćete, no pojedinačni sportaši su dosta ogorčeni jer su diskriminirani u odnosu na ekipne sportaše, roditelji čija djeca isto ne mogu trenirati, na primjer pojedinačni plivači i tenisači. Da li možda razmišljate u tom smjeru da se ti sportovi uskoro pokrenu? Dakle, odgovor koji je dao potpredsjednik Božinović vrijedi i za ovo područje. Dakle, situacija se analizira iz dana u dan i u ovom trenutku ne možemo najaviti nikakvo popuštanje i donošenje novih mjera. Istina je da pojedini sportski savezi i pojedine udruge roditelja djece koja treniraju su dostavile određene upite i dopise na koje Stožer civilne zaštite i Hrvatski zavod za javno zdravstvo odgovara. Isto tako trajno, kontinuirano komuniciramo sa Ministarstvom turizma i športa i pratimo situaciju da vidimo što će se dalje događati, kako će biti epidemiološka situacija. U ovome trenutku se ne donose nikakve nove mjere. Marina Brcković, RTL. Dakle, po ovome što ste sada rekli, čak i ako ćemo imati dobre brojke, neće biti popuštanja mjera prije proljeća. Ja ne znam zašto ste vi to tako zaključili. Ja sam samo rekao da ćemo mi nekoliko dana prije isteka ove odluke imati sastanke i sa drugim resorima, sa ministrima u vladi. U ovom trenutku mi, ne u ovom trenutku, već svaki dan od početka epidemije pratimo sve te parametre koji su nam bitni, a tada ćemo odlučiti zbog toga što moramo odlučiti jer se 1. veljače mora donijeti nova odluka. Dakle, ove mjere vrijede do 31. siječnja. Kako će to izgledati? Ovo je puno prerano da o tome govorimo, pogotovo kao što je kazao primarijus Capak da nešto najavljujemo. Dakle, nama je potpuno jasno da ovi rezultati u smanjenju broja novozaraženih su, kako god vi to predstavljali, ali u konačnici posljedica manje kontakata, manje okupljanja u zatvorenim prostorima, manje privatnih druženja, privatnih proslava i to je jednostavno temelj borbe protiv koronavirusa, pogotovo u zimskim uvjetima. To je u nekim životnim ili u radnim situacijama lakše provesti, u nekima je teže. Pa tako postoje i djelatnosti i aktivnosti za koje to nije naročiti problem, a za neke jeste. I nama je žao zbog svih koji u takvoj situaciji trpe, ali jednostavno, kao što smo kazali, ne možemo doći u situaciju da zdravstveni sustav ne može odgovoriti na svoje potrebe, odnosno na potrebe ljudi, ne samo kad je u pitanju COVID, već i druge bolesti. Dobar dan, Vojislav oko Indeks.hr. 2 pitanja o cijepljenju, ako može. Postoji li podatak koliko se do sada građana javilo liječnicima, obiteljskim liječnicima da se žele cijepiti? I drugo pitanje, s obzirom da su cjepiva u više doznim pakiranjima, imate li podatak koliki je rasap cjepiva, odnosno koliko se cjepiva
zbog nedovoljnog broja osoba na lokaciji propadne jednostavno, koliko doza propadne? Dakle, što se tiče rasapa cjepiva, mi smo vrlo pažljivo planirali cijepljenje i dali takve upute kolegama na terenu, tako da rasapa nema. Mi smo, dapače, Pfizer je deklarirao 5 doza u jednoj bočici, mi smo trajno navlačili 6 i nakon toga kad smo vidjeli da je svaka bočica takva i da se može navući 6 doza, neki su navukli 7, smo uputili upit Pfizeru i kao rezultat tog i upita iz drugih zemalja je Pfizer povećao broj doza u jednoj vijali, dakle sad je u jednoj vijali 6 doza deklarirano i sad ćemo morati plaćati tih 6 doza. I to tako vrijedi za sve zemlje svijeta, ne samo za Hrvatsku. Ali mi nemamo izvještaja sa terena sad za rasap niti jedne doze. Mi smo dali uputstva ukoliko se ne može doći, kad se otvori vijala, ukoliko se ne može doći do osoba koje su pripadnici rizičnih skupina, da se cijepi bilo tko, pa i cijepitelji i njihovi kolege, samo da ne propadne doza. Dakle, za sada nam je rasap 0. Oprostite, prvo pitanje. Prvo pitanje je bilo o tome koliki se broj građana javio liječnicima obiteljske medicine da se žele cijepiti. Dakle, taj ukupan broj vam ne znam. Jučer je bio na inicijativu Ministarstva zdravstva i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo smo imali sastanak sa svim ravnateljima Zavoda za javno zdravstvo koji su koordinatori cijepljenja po županijama i doznali smo od njih da je to vrlo različito od liječnika do liječnika. Neki su deklarirali vrlo malo, neki su deklarirali 1/3 ili pola njihovih osiguranika koji bi se željeli cijepiti, dakle vrlo je različito. I ono što je bitno, što želim reći je da interes raste, dakle da se povećava i da će, ja mislim, što će biti više prilike za komunikaciju i stručnjaka sa građanima i liječnika sa svojim osiguranicima, da će taj broj biti puno veći nego što je sada, a konkretne brojke vam nemam. Ako može samo malo pojašnjenje oko ovog prvog što ste odgovarali, dakle, to mi je malo neobično da Pfizer nije znao koju količinu cjepiva može se izvući iz jedne bočice, nego se je to na terenu zaključilo da može 6, pa čak i 7 umjesto 5. Mislim, dajte mi to malo pojasnite, molim vas. Dakle, radi se naprosto o činjenici. Dakle, mi smo imali deklariranih 5 doza u vijali, a kolege sa terena su nam javljali da su uspjeli navući 6. Neki su ponekad uspjeli navući i 7. I nakon što smo vidjeli da je to skoro pravilo, smo zatražili od Pfizera objašnjenje i vidjeli smo da onda iz drugih zemalja traži objašnjenje i onda su vidjeli da ipak ima 6 doza u vijali. Kako je do toga došlo, to morate pitati Pfizer. Ivana Krnić, Jutarnji list. Jedno pitanje vezano za brze antigenske testove. Dakle, vi ste tu spomenuli, čini mi se, oko 25.000 brzih antigenskih testova koje pretpostavljam da je radio Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Međutim, rade i drugi, naravno. Evo, primjerice, prema zadnjim podacima koje imamo od 28. prosinca u gradu Zagrebu je bilo 12.000 pozitivnih na tim brzim antigenskim testovima, što je zapravo 38 od ukupno testiranih. Da li vi znate, odnosno ima li neka približna brojka koliko je tih antigenskih brzih testova napravljeno i koliko je pozitivnih ljudi na njima bilo? I drugo pitanje koje se isto, ajmo reći, nadovezuje na ovo je, mi imamo sad oko 220.000 potvrđenih slučajeva, to su na PCR-u. Tu se ne ubrajaju, pretpostavljam, brzi antigenski, vjerojatno pozitivne osobe, naravno asimptomatski za koje ne znamo. Koliko zapravo vi procjenjujete da bi stvarna brojka osoba koji su bile u kontaktu sa covidom i je li možda i to jedan od uzroka, ta neka malo veća prokuženost, osim mjera naravno, za poboljšanje epidemiološke situacije? Hvala. Ako pogledate brojke po županijama koliko je to pozitivnih ljudi, vidjet ćete da se tu radi o 4, 5, 6% onih koji su pozitivni na PCR-u. Dakle, to je
puno daleko od toga da bi to moglo utjecati na epidemiološku situaciju. Radi se o puno premalom broju jer u populaciji još uvijek ima jako puno osjetljivih. Dakle, ako imate 5% onih koji su bili pozitivni na PCR-u, dakle ostalo vam je 95% onih koji su osjetljivi na bolest. Mi možemo špekulirati oko toga koliko je ljudi da nisu napravili PCR test ili su napravili brzi antigenski ili su bili asimptomatski pa su prehodali bolest, ali to niko na svijetu ne zna. Dakle, ne mogu vam ni ja dati taj odgovor, ali stručnjaci procjenjuju da bi ta brojka mogla biti 2 do 3 puta ukupno veća. Što se tiče broja brzih antigenskih testova na kojima su pacijenti u Hrvatskoj pozitivni, o tome sam komunicirao već više puta i kad bi se oni koristili stvarno u dijagnostičke svrhe, dakle vi ste spomenuli grad Zagreb, dakle poznato je da grad Zagreb provodi brza antigenska testiranja na nekoliko punktova, međutim ne provjerava te koji su negativni i ne selektira osobe na one koji imaju simptome unutar 5 dana. Što je pravilo za provođenje brzih antigenskih testova i Hrvatski zavod za javno zdravstvo koristi brze antigenske testove samo na taj način. Dakle, da se testiraju samo oni koji imaju simptome ili su ih imali unutar zadnjih 5 dana i onda ako ispadne negativan, onda se rezultat provjerava PCR-om. I u tom slučaju se antigenski testovi mogu koristiti kao dijagnostički testovi, a to vrlo rijetko na terenu se na taj način provodi. Ono što je najbitnije je da kad se detektira neko ko je pozitivan, da ga se izolira i da se njegovi kontakti stave u samoizolaciju, a ovo sve drugo je puno manje bitno. Pitanje koje je nevezano za COVID, je stigla gripa u Hrvatsku? Dakle, mi smo do sada u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo napravili nekih 500-tinjak testova na gripu, što smo dobili uzorke iz stacionarnih zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj. Mislim da je slična situacija i drugim ustanovama koje rade na dijagnostiku za gripu. Možda profesorica Markotić može reći za njezinu ustanovu. Mi do sada nismo imali ni jedan izolat gripe. Dobar dan. Mi smo također zadnjih mjesec dana prema indikacijama radimo i testove na gripu, niti jedan do sad nije bio pozitivan. Ako mogu samo nastavak na Macokovo pitanje, ima još jedno pojašnjenje primarius Katalinić-Janković. Pa evo, dok ste vi pitali, ja sam se sjetila da zapravo jedno moguće tehničko pojašnjenje je koje se između ostalo u prepisci između zemalja vidjelo da nekima su bili dostupne ove igle za navlačenje od 2 ml, a drugi su imali ove od 1 koje su puno preciznije. Tako da pojavilo se pitanje kad je Pfizer tražio naplatu ove dodatne doze i onda neke zemlje nisu mogle nabaviti te šprice manje zato što je zapravo nestašica plastike. Na sreću evo mi imamo manje pa smo onda uspjeli od početka navlačiti više. Ispričavam, ali stvarno, dakle, Pfizer je nakon što ste mu vi javili, između ostalih i vi i druge zemlje, da u njegovim bočicama ima veća količina cjepiva, rekao da ćete morati to više platiti. Dakle, mi nismo tražili od njih da oni to naplate, nego smo htjeli da nam oni kažu da li je to u redu da smo mi navukli 6 doza i da li nam garantiraju da će rezultati cijepljenja biti onakvi kako su oni deklarirali za 5 doza iz jedne bočice. To je bilo naše pitanje. A onda su oni vidjeli da imaju puno takvih upita i da u drugim zemljama također je 6 doza i onda su odlučili da će to naplaćivati i sad do sljedećeg ponedjeljka se svaka vijala biti deklarirana sa 6 doza i one će naplaćivati 6 doza. Dakle, to je nuspojava onoga što smo mi od njih tražili.
Ivana Kovčićan 1. Zanima me, hoće li se nastaviti intenzivno slati cjepivo u Sisačko-moslavačku županiju, odnosno koliko cjepiva ćemo mi u narednim danima dobivati i koliko će se slati ondje? Znači li to da će se proces cijepljenja u ostalim županijama možda malo prolongirati? I drugo pitanje je li do sad u Hrvatskoj zabilježen ili kod bilo koje osobe prisutnost novog SOA virusa mutiranog? Hvala. Ja ću odgovoriti na prvo pitanje, a na ovo drugo pitanje ću moliti profesoricu Markotić da odgovori ona. Dakle, mi smo, s obzirom na situaciju u Sisačko-moslavačkoj županiji koja je svima više manje poznata i s obzirom da je to dodatni epidemiološki rizik i s obzirom da su ljudi dovoljno stradali zbog onoga što im se dogodilo, što je bilo neizbježno, odlučili da će se županije odreći dijela svojih doza i pomoći Sisačko-moslavačkoj županiji da što prije cijepi stanovništvo, žurne službe, zdravstvene djelatnike, dakle sve tamo prisutne koje je potrebno cijepiti. Mi smo paralelno, ministar Beroš je napisao pismo ministrima zdravstva Europske unije, o tome je na prošloj preskonferenciji bilo govora, ako se sjećate. Zamolili smo ih da nam alociraju nešto malo više doza cjepiva Moderne kako bi pocijepili osobe u Sisačko-moslavačkoj županiji zbog potresa i imamo za sada nekoliko indicija da bi se moglo dogoditi da ćemo dobiti dodatne doze koje ćemo onda u 4. kvartalu vratiti. I to je pozitivna i dobra vijest i nadamo se da će se to dogoditi i da ćemo onda nadoknaditi ove doze koje smo uzeli drugim županijama da bi pomogli Sisačko-moslavačkoj. Imam ja za vas pitanje, možete ponoviti pitanje, molim vas, jer nisam čula. Naravno, mogu. Je li do sad u Hrvatskoj zabilježena prisutnost novog, odnosno mutiranog SOA virusa? Za sada onaj koji je odgovoran za brzo širenje u Ujedinjenom Kraljevstvu, veliki broj takvih je detektiran u Irskoj, kao ni ovaj soj iz Južnoafričke Republike nisu za sada zabilježeni. Mi planiramo malo sveobuhvatnija pretraživanja i sekvenciranja, zašto će cijeloj Europi trebati malo vremena da praktično raspravlja se još koji će to postotak od pozitivnih trebati sekvencirati, da se u rasponu od 1 do 10% za sada i praktično su to vrlo sad ozbiljni razgovori na razini Europske komisije da se jedna zajednička platforma napravi gdje će se krenuti u jedno intenzivno sekvenciranje velikog broja pozitivnih slučajeva da bi se pratila situacija i da bi se moglo reagirati. Dakle, to je nešto što zovemo molekularna epidemiologija, što nije novost. Međutim, opet kao i sa ovim virusom je situacija uvijek drugačija. Dakle, to su stvari koje i stručnjaci i znanstvenici rade sporadično u svojim istraživanjima, u svojim praćenjem epidemiološke situacije za druge infektivne uzročnike i bolesti. Međutim, ovo su opet situacije u pandemiji sa pojavom mutanti koje se brže šire i tu ćemo trebati zauzeti puno brži i sveobuhvatniji pristup nego što se to inače čini. Oprostite, može još jedno pitanje? Da. Evo, Dubrovnik, Festa Svetog Vlaha, grad i biskupija poslali su program, traže odobrenje. Hoće li im se odobriti, u kojem obliku i kako će se nadzirati poštivanje mjera? Primili smo pismo iz Dubrovnika, uključujući i neki njihov prijedlog kako bi se to organiziralo i o tome ćemo razgovarati. Evo, primili smo ga, ja barem jučer kasno poslijepodne. Hvala vam lijepa.